42 godine sam invalid, tako kako jesam, ali s obzirom na to ja se ne predajem. Nedžade, poštovanje. Hvala. Drago mi je da te lično i upoznam. Dobro mi došli. Bolje te našli. Hvala vam. Da gledalcima pojasnim, mi smo došli u Oglavak, je li tako? Da. Oglavak, mjesna zajednica ploča, ali polje, Folnica. Ja. Kako ide, kako zdravlje, kako ste mi? Pa, alhamdulillah, s obzirom da sam od svoje 12. godine ovako kako ja sam bolestan, a sad mi je 54, znači 42 godine, ne žalim se. Kad počutim zdraviji od mene, koliko se žali. Znaš što kaže mašala, zato što ti ovdje vidim imaš svega, sa svim se baviš, imaš životinja, imaš, eto, vrijedan si čovjek, zato sam mi rekao mašala. Pa eto, mašala, treba reći da sve pomoći. Uzor si mnogima. Ovo je supruga, je li tako? Poštovanje i vi, kako ste? Ja sam Zineta. Ja sam Adnan. Mislim, pretpostavljam da znate. Ma ja gledam i to nekad kad imam, kad ne imam nekad. Nekad neke stvari od neke tegobe, koliko je ljudima nešto ovako emotivno, nekad ne mogu ni gledat. Recimo kad su pitali neke bolesti ili tako neke stvari, one je teže. A oni kad je neko zanimljiviji pa se i nasmijem. Malo se ono malo razumno da ima. Ma ja malo razumno da imam. Ali eto, život je takvi. Vas dvoje ste jako vrijedni, što rekao ja malo prije. Dopunjujete jedno drugo. Normalno, moraš. Moraš da bi mogo opstat, da bi mogo živjeti, a ne bi mogo nije život zanimljiv ležajući. Šta će mene ova zima ubiti? Jel da? Nemam zimi sad posla. Sreće, eto pa još malo. Nemam posla zimi. Vjetar mi je pretprošle godine uništio plastenik. Ne mogu ga s najlom kupiti, a i mislim se jer budu jake vjetre. A leta i bez toga onaj... A onda ako nešto sam osjetljiv, ako izađem malo više i kad je hladno, nahladim se i onda bolujem. Pa tako volim malo u kući prideverati. Dok dođu bolji dani, pa onda u akciju. Šta boš? Onda radna akcija ide. Ama eto da ti kažem, moja struktura zdravlja mi ne da, nije dobro da leži. Ovdje je malo pokreta, pa koliko mogu malo radim, malo sjedim, odmaram, pa malo žena, malo djeca. Ali ide, šta boš? Malo prije sam dole vidio košnice, imao si pčele, je li tako? Imao sam, ali eto medjedim se ide. Evo ovdje gore su mi bile gdje je sad plastenik i medjed nam se ima podavno bio na vale i prinesem ih vam u Osjen. Malo sjeverovitija strana i tad mi uginule tu i nisam više nabavljio. Ako dijete stijelo muško ima pa. Ako on bude stijel, ako ne. Koliko mogu. Ono je on pravio košnice. Aha, on lično. A ja malo kupovo daske, malo imu. I tako malo krojio sobom, pravio leto. Vi imate koliko djece? Dvoje? Četvero. Četvero imam. 3 curice i sina. Nek su zdravi i živi. Ja, sin mi sad završava srednju školu frizersku, ova curica 5. Dvije starije ima, jedno su završile medicinsku, ali pa Bog da u toj struci. U ovoj državi, a neće li idu van? A neće da ostane? Neće od nas, kaj neka nas. Oni su u Sarajevu trenutno, tamo radi. Nema ovdje hljeba, nema ovdje na fake u ovom našem okruženju. Pa eto, Bože moj, nije pofaliti, ali ne da umrijeti. I tako da djeca, jedna im se udala, djetovus, pa eto, život ide, pa Bože moj. Ja samo kažem nek su zdravi i živi. Samo to, samo to, kad je čovjek zdrav, kaže, bolestan ima, onaj zdrav ima 1000 življa, a bolestan samo jednu da ozdravi. Jer bolest je čovječe, to je nešto, ali ne znamo se čuvat kad smo zdravi. Ali naučimo nekad kroz život. Trebamo cijeniti, tako? Ja, pouka, ali teško je u ovom vremenu i cijeniti i čuvati kad vidiš ti cijelokupnu situaciju, ali moramo ići dalje. Daj mi kaži, budi li ti naporno, recimo, evo, puno imaš tog posla, sa svačim da kažem baviš se, budi li ti, možeš ti to sve, ja znam da kako kažu, nužda zakon mijenja, ali, evo, zanima me tvoje mišljenje. Da ti kažem, iskreno ću ti reći, bolji je dan ljeta nego cijela zima, što se tiče toga, ali Kako si, Nano? Ali, ljudi, s obzirom, rekao sam, 42 godine sam invalid, tako kako jesam, ali s obzirom na to, ja se ne predajem. Ja umorim se, pa sjednim, pa malo legnem na lednu, ali opet idem dalje. Šta ću, ja vidiš imati, ona opet bolestna, ne može hodati. Ali eto šta može, moraš raditi. Evo mene noge boli, ja ne mogu hodat bez taka. Nju noge boli. Ali eto. A što se tiče, mogu raditi, a s druge strane moraš raditi, jer da mogu opstati, moraš raditi. Ne možeš ti Vi ja tako nemaš da kažem mjesečno neka primanja. Ima ona pa penziju. Imam penziju i eto sad. To je to što ovako zaradim. I ovo sve što je, da kažem, dopuna, hajmo reći. Pa ovo je dopuna i... Pa evo ove maline što smo vrali, još nismo naplatili. Maline? Ja, nismo još naplatili. Koliko otprilike ima? Pa imam malo manje od duluma, ali predao 750 kila. Pa bila, nije bilo kao prethodnih godina, ali ja ga još nisam naplatio. Išao, rekao da im bar 3 radnje imao. 3 trgovine, daj mi bar podmiru, kaže niš vaki, dok ja ne prodam, nećeš ni ti dobiti. I šta, čemu se nadat? Ali opet preko toga svega ja moram raditi. Šta ćeš? Pa šta ćeš, hoćeš ih i dalje, hoćete? Pa hoću, ja nisam onaj koji skači, tamo ga, vamo ga, idi jednim putem pa... jer ne mogu ja ići tamo i vamo, znaš, nisam ja sposoban da idem negdje na dnevnicu. Ja moram to što imam, pa kako prođe. Kako god da bude. Kako god bude, jest. Ovaca koliko imate? Ma imam... Sa 9. 9, ima jedno malo. To se okotilo. Znači, došli smo na slatku, možemo tako. Eto, možda, zato sam vikao, hajmo na kavu, da popijemo kavu. Ali popit ćemo s nogu jednu, pa kod pukla da puklo. Hajde onda ti mažemo na kavu. Čemo malo prošetat, Nedžade, možeš, ja tako? More, ja što. Znači, ovce su ti tu, a ovamo imali još šta osim ovaca? Ne, imao sam kravu. Nekad smo imali kravu redovno, ali jednom je prodao pa nisam mogao kupiti, pa onda posle je kupio, nisam i nju opet prodao i sad kažem ti da je to što čovjek zaradi od malina. Da ti redovno radni, ti mogu nešto ostvariti, ali ovako šta vrijedi sad, ja sam njemu predao 750 kila malina. Pitanje je kad ću ih naplatiti. Ja, to je sad sve upitno. Ma i ja. Iako kad je Kurban Bajram, pretpostavljam da tako bude. Pa nisam, ovo sam tek ovdje nabavio da ih malo probam raširiti. Pa ako uspijem, znaš kako i djeca mi izlaze iz škole, mislim da završavaju školu i onda... Malo ko hoće na zemlji raditi. Malo, slabo pojavljeno. Neće ko raditi, onda i ja gledam da nezagrizen zalovaj koji ne mogu progutati. Već ovako, već deverim dok djecu iškolujem, pa onda vidit ćemo ako Bog dadne zdravlja i života, vidit ćemo onda kako ćemo, kuda ćemo, eto to je to. A ja ne vrijedi uzeti zalogaj koji ne možeš progutati. Sve polako. A da nekoga nađeš da ti nešto pomogne ili da ti nešto uradi, ni za dobro dnevnicu ne možeš. Jer ovdje svijet nema naroda, nema omladine i tako. Eto. Pa ja i ovdje je problem isto koji ostalim dijelom. Ma nema problem, nema. Ima li sad ovdje, da kažem, u ovom dijelu ljudi? Ima ljudi, ali nema svak, eto i to svak svoj posao sebi radi, a i ovdje je omladna, kažem, tu mene te dvije čirke, one se odšle za Sarajevo, pa one znaju kako im je. Eto, mogu da će nešto im ostati, i meni mogu nešto pomoći, ali tanko. Tanko je to sve u odnosu na standard, ali šta Bože, ali bolje mu je kaj i to nego da ovdje vidiš predam malne, pa čeka godinu da ih naplati. Šta će onda? Zato neće svijet tu poljoprivredu, jer nema u njoj perspektivu. Eto, jednostavno vidimo i sami. Nema perspektivu. Šta Bože? Koliko ovdje sad ima zemlje od prilike kod tebe? Ovo što je zagrađeno. Pa, hajmo reći u totalu, koliko ima? Pa imam nešto ovdje oko kuće. Ovdje ova baša što je zagrađena, možda je do 2 doloma. Imam gore gdje su mi malme i ovaj Blastenik. Oko 2 doloma imam tamo. Nigde imamo koji... Znači nije samo ovo ovdje? Ma nije, ovdje ima tam 7–8 doloma, nije. Ima nešto šumbi, ali eto, djava sve, kad nema ko radit, toliko. To si dobro rekao. Ma ja, vidiš ovdje, tamo preko puta, vidiš ovdje šumu. Tu se sve, evo dole, sve se krompir siju, sve se kosilo, leti sa šuma. Zarasta. Zarasta, svijet odatle otišao i eto. Prije rata je ovo sve bilo, da kažemo, drugačije. Sve je bilo ovo, radilo se i kosilo se i sijalo se, oralo se, ali sad malo. I to opet rade oni koji imaju malo više, pa imaju bolju mogućnost. Znači imaju ljudi koji siju 150 doloma krompira. Ja posijem po doloma za sebe i dosta. Da imaš za svoje potrebe? Da imam za svoje potrebe. Jer ne možeš više ni stići, niti imaš računa. Eto, to je to. Ti onaj... Gleda u nas što mi pričamo. A dobri su, pitam su mi, pa nam položim im da nisu gladni, eto šta ću Bože. A ja i oni, jedno malo mi se neki dan ojanilo, pa eto nadam se još koja da bude, pa Allah zna šta će biti. Će li biti, bit će. Maša, lijepo. Ma ja, pa to je ona dole što leži, a prošle godine se ojanila i nije dala janjetu dojiti. Pa smo ga morali pitat na plašicu dok je počelo past, a ove godine ga je prihvatilo. Aha, malo je se ko naučila. Naučila se malo pameti da ona... Da bude majka. Ja, tako da nam je to, bila da mi lani onaj problem, morao si ili nju fatat da ona podoji ili mu plašću da jede, pa se pojede rad gladno, pa čitav haos. Reci mi, sluša li Cuko? Pa sluša, svežem ga, malo je navalentan, tako na neko hoće da napadne, pa ga preko da svežem, a noćim pustim da radi životinja, pošto ovdje malo smo onaj... Šuma blizu, pa smo... Reci mi, je li bilo kakvi incidenata, nije? Pa nije. Hvala Bogu. Nije, mada ima osjeti se da životinja hoda, divljač, ali nisam ovako preko dana nikad vidio, ali osjetio sam ščenovac najveći jareju. Tako, ali eto nije bilo štete. Ima i ja, nije bilo štete, ali ovi lovci što imaju da hodaju kažu i medje da sam spustilam do blisko, vide ga, ali eto još nije u selo ušao, nije se primijetilo. Jet. Ja malo prije si mi rekao da su pčele stradale od mede i tako to. Ja, tu gorsu mi bile moje amidžine, pa smo i morali, evo ovdje, i bio pred njim ovdje, imala si je verovito, tamo iza štale i tako da su mi uginula i nisam više nabavljio. Te mi reci, ova voda što curi, to je izvor, jel da? To je potok. Aha. To je potok. Malo imamo oskudicu u ljetnom periodu. Ja i Amidža, dvojica Amidža imam ovdje, ali jedan je sam živi, a jedan je dole u polju kuću ima, pa nam je oskudica ljeti. Presuši ili? Pa umanji. Pa umanji. Pa smo mi skontali, otišli u potok, samo spustili šlauf, u potok malo napravili benta i doveli sebi 1300 metara. Ja i on smo doveli i ovako imamo i za malina, i je, vidiš, za životinje i za povrcaja, eto. A ima ovo jači bude pritisak, ovo ja sad malo odvrnuo da mi se ne zaledi, kad je hladno. Pa evo, dobro dođe, uvijek imaju frišku vodu, vidiš. Ma ja, eto i što sam njima napravio tude i tako. Znači, 1300 metara ste spustili? 1300 metara, ja smo i on. Doduše nismo duboko kopali, ali eto, opet valja prič toliko. A dobro si ovo. Bilo je jaki studeni, pa mi se zaledi, a onda moram iz kuće iznositi ovcama, nego otvori go da teče njima non stop da imaju i eto. Ovo je gore, ali tako više nema kuća, je li tako? Ovo je iza šume gore i to. Tu su iza šume njive, vidiš ovo ovdje, ova kuća tamo, pa ima tu gore, bilo je 5-6 kuća. Ali nema tu ljudi, ima samo jedan. Tu da vede preko ljeta onaj hajvan, bude krave, drži i bikove nagradio. A to su ljudi koji bili su Hrvati i sad su oni dolazili negdje prema Kiseljaku. Tako da je to tamo. A tamo ima dalje i preko brda ide tamo druga sela. Aha. I tako. Ima li ovdje još neko da ima ovce i da se bavi kotivak? Pa ima dole u selu, dvojica imaju po 5-6, isto ovako. To za svoje potrebe? Ma i ja tu od prilike, tako, za svoje potrebe. Vidiš onoga ovnića, kako on pije vodu. On dođe... A voli onako, jel? Eno vidiš, eno vidiš. Ja i gospodina. On dođe, onda neće dole u korto, nego je na onde. Eno vidiš. Bože, prvi put ovo vidim. Eno vidiš, ko čovjek, on nju... Nausno i... Da Bog sačuva. Da mi je ko pričao, ovo ne vjerovo. I uvijek on ovako napio. Uvijek on dođe, onda ima još dvoje, ni mali. To su prošlogodišnja janjadi i oni tako dođe, onda pije i... Eno vidiš. Inako je slađe i ja kad pijem, ja podmetnem ruku. Nema ništa slađe. Jel ne? Nema, zaista. I u kući imam običaj, kad sam u kući, tako napit. Aj, koji si ti, gospodin, majko moja. Šta ću? A reče, skoro si ih nabavio, da kažem. Pa imamo žena 2 godine. Ima jedna 2 godine, pa sam imao one 2 starije što sam nabavio, već ostale, pa sam njih ukinuo, sada mlade ostaju. Ima 5-6. 8 veliki je ukupno, 6 ženskih, 2 vnića. Eto ono janje. Pa neko baka Bogu, imam ovu bašću, bila zarasta mi. Uvijek trnje bude ili nešto. Rekao nek njivu bar čiste i pa... Može čovjek sebi odgojiti kurban ili tako nešto, eto. Da je ne moram ja kositi. Šta ćeš? Što se tiče ovih životinja, ćeš još šta nabavljati? Ama bi nabavio kravu, ali dok malo ne naplatim. Dok malo ne naplatim, ako ako ne bude devalvacija dinara, a krava poskupi i opet moram čekati do godine. Dobro, valjda nadam se da neće. Amo eto, hej, znaš kako čovjek snuje i Bog određuje. Eto, moraš nešto kontakt, nešto mislit, pa eto, onda će mu nešto planirat, pa Bog će dat kako će dat. Mi tu da ne moramo puno ni učiniti, ni promijeniti. Da mi kaži, ti si jelda starosjedioc ovdje? Pa eto, moj dedo ovdje gori imao kuću, stvar njegov, moj pradedo, pa onda dedo, eto moj babo, tako da jesmo, možeš reći. Zveni, zaboravio sam prezime kako. Zečević. Uglavnom, vi ste ovdje, da kažem ta loza. Da, to je, sad odakle je došao moj taj pradedo, ima u Visokom, dosta prezimena Zečević, ima u Crnoj Gori. Sad odakle je taj dedo moj pradedo. To sad Bog sami zna. To nije onaj, nije to baš ni ustanovljeno, ali eto tu smo. Što se tiče braće i sestara, znaš koga? Imam 4 sestre, brata ne imam. Sam sam ja. Pa tako, sestre su tu, dođu. Sve su žive i zdrave, hvala Bogu. Sve žive, hvala Bogu, sve su žive i zdrave. Kad ko može dođi, ja sam ovdje, mati. Mati je, je li tako, dole u Spratu? Ja, ona je dole u Spratu. Babo, šta je s babom bilo? Baba je umro prije 17 godina. Bio je bolestan jako. I eto, Boga je uzeo sebi, što kaže. Ja. Baš ono... I reče, majka ima problem sa nogama, je li tako? Ja, ona je persala diskus herniju, kako ste joj rekli. I imala je dosta operacija i jedna želuca, u njih je samo 1/3 želuca je u njoj. Pa žuč, pa sve, ali eto, hoda tako pužući po kući, što je na rukama i na nogama. Ali eto, može sebi spremit, Bog je dao zdravlje da može spremit, može sve sobom. Ali eto, tu donesemo joj mi, djeca, žena, donesemo i krompir, drva nikud ne izlazi, eto. To je to. Evo, Hanuma govori da je kahva gotova. Hvala ti puno za ovaj razgovor. Nemoj mi šta, što kažu, zamjet ako sam nešto neumjesno pitao. Neću, Boga mi, hvala vam kad me niste zaboravili. Nismo, svakako. Nek ste živi i zdravi. I vi nama također. I da dugo i dugo radite i eto. Amin, Bože. Šta Bože, hvala. Hvala ti puno. Hvala Bogu. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Tim.